praznik demokracije, kao što sam rekla, izađete na izbore. Neću pozivati ljude i vršiti pritisak da glasaju. Ako neće glasati, to je poruka. Mada neka ljudi znaju da loše predsjednice i loše predsjednike biraju dobri ljudi koji odluče ostati. Promjene se mogu dogoditi. Da bi se promjene dogodile, narod mora izaći i loše vremenu unatoč glasati. A onda će doći trenutak kada više neće biti novih kredita, kada više nitko neće htjeti kupiti našu obveznicu. I što će se onda dogoditi? Onda se događa da nema mirovina, nema novca na bankomatima i onda će biti uistinu biti teško. Poštovani gospođe draga, vi ste jedan od onih 1%. Jedno tako možemo preprema napad. Jel izgubili smo i vjeru jedni u druge i vjeru u institucije, dok ne vratimo vjeru u to. Jednostavno kao društvo, ne samo politički ekonomski, nego moramo neće moći ići prema napad. Pa očekujem da Hrvatska pokaže da se budi. Ja sam zbog toga i pisala svoj program. Nadam se da će se građani ohrabriti, da neće biti taoci jednih te istih ustaljenih obrazaca prilikom glasovanja koje je već dokazano kroz desetljeće Hrvatsku nisu odvele nikod naprijed. Danas je svadba između građana i politike. Pozivam građane da dođu glasat. Ovo se ipak ponavlja samo svakih 5 godina. Očekivanja. Pa mi smo odradili svoj posao ono što smo mogli, kako smo mogli i na koji način smo mogli. Znači, ako podijelimo novce koliko smo uložili i minute koliko smo proveli u medijima, mislim da smo mi za sada već apsolutni pobjednici. Očekujem obnovu politike hrvatskog državnog prava, očekujem obnovu svoje politike koju sam zagovarao cijeli svoj život, a u kolikoj mjeri vidjet ćemo. U svakom slučaju mogu kazati da svaki glas koji ja dobijem bit će glas koji ja dobijem zbog programa, a ne zbog neke virtualne popularnosti, neće druga. Dakle, isključivo zbog onoga što sam zagovarao, smatram da onaj ko bude dao glas meni, da daje glas budućnosti Hrvatske. Devastirajućeg mandata aktualne predsjednice, stvarno dobijemo na tom mjestu neko ko će stajati i za narodne većine, i za radnika, i za umirovljenika, i za iseljenih, i to se ne može promijeniti tako da glasamo opet za iste političke opcije, a iste političke opcije imamo s lijeva i s opcije.